Studio za mršavljenje i oblikovanje tijela iFit na Vežici svojim klijenticama nudi različite tretmane oblikovanja tijela, a kako nam se bliže ljetni mjeseci, upravo sada je vrijeme da počnemo raditi na svojoj figuri. Evo nekih savjeta. S obzirom evo da je zima bila takva kakva je i zbog cijele situacije kakva je bila, vjerujem da puno žena nije bilo aktivno, svakako preporučujem aktivnost. Znači izaći u prirodu, na zrak, tjelovježba. To su općenite preporuke. Zdrava prehrana, puno unosa tekućine. Uz ta opća pravila svakako preporučamo i individualne programe s potpisom MyFita. Imamo individualan program vježbanja za svaku ženu s obzirom na njezinu dob, s obzirom na njezino zdravstveno stanje, kondiciju, s obzirom na ono što ona želi napraviti po pitanju svoje figure. Znači to je ono što je bit svega. Aktivne ciljane vježbe i zdrava prehrana, opet koja je prilagođena svakoj klijentici posebno. Osim toga, sada imamo i nešto pasivno što nudimo ženama da bi ubrzali tu aktivnu fazu, kao što su tretmani LPG aparatom, tretmani kavitacije, kompeks, ručne masaže, termodeka. To je uglavnom to. Rezultati su također individualni i ovise o nizu faktora. Neke žene imaju viša kilograma i žele riješiti najprije viša kilograma, neke žele riješiti celulit, kritične zone samo na nekim dijelovima tijela, zato i različito dugo to traje i različiti tretmani su uključeni u cijeli program. Zato sam i naglasila da su programi individualni i prilagođeni su svakoj ženi. Da bi potakli žene da se aktiviraju, ponudili smo im i lijepe popuste, znači radi se o 40% popusta na sve MyFit programe. Moramo još dodati da se u studiju iFit provode sve epidemiološke mjere, te da se bez straha možete prepustiti stručnim djelatnicama. Uz njihove savjete, podršku i zadani cilj, rezultati sigurno neće izostati. We'll fly away.